učenika kroz elemente intervencije kao odgovor na nastalu kriznu situaciju u gradskom području. Cilj vježbe jeste prikaz spremnosti, uvježbanosti i specijalističke obučenosti za izvršenje najsloženijih bezbjednostnih zadataka. Vježba će biti izvedena u sadejstvu pripadnika žandarmerije, policijskih službenika, policijske uprave Banja Luka, helikopterske jedinice iz sastava specijalne antiterorističke jedinice, helikopterskog servisa Vlade Republike Srpske i servisnih službi grada Banja Luka, vatrogasne jedinice i službe hitne medicinske pomoći.